Siguran sam da svi znate kako izgleda pita. Ali garant se pitate kako zvuči pita. Da vam pokažem. Ovdje imamo pitu krompiršu. Njen zvuk je malo tvrđi, ima više basova i malo je agresivniji. Evo sad ću vam to pustiti, samo da polako. To je bio tipični, to je bio tipični zvuk krompiruše. Sad ćemo demonstrirati kako zvuči zeljanica. Ona je profinjena, ima jedan mekan zvuk i dosta je dobro definisano u visokim frekvencijama. Evo, poslušajte. Tiha, tu ima fine, delikatne, prijatne frekvencije. U sljedećoj epizodi poslušajte kako zvuči burek sjecani.